Djede Mraze, ja znam da ti postoješ, ali kako stigneš obići svu djecu na svijetu u jednoj noći? Ako ste se ikada pitali kako je to moguće, bit ćete jako iznenađeni. Operacija Djed Mraz. Noćas počinje za vas. Kreni! Zauzmite krovove. Ho, ho, ho! Vreme isporuke 18 sekundi po kući. Misija izvršena! Od producenata Gužve u Kokošincu i Wallace i Gromita upoznajte obitelj zbog koje je Božić moguć. Meni u čast. Djedica je gazda. Ta purica je bitnija od njega. Steve je mozak. Ovo je Njemačka, oče. Voze desnom stranom nacionalno jelo kobasica. A tu je i Artur. Samo želim da svakom djetetu bude savršeno. Ali ovog Božića Dogodio se propust. Joj meni. tu je jedan mali problem. Jedno dijete je zaboravljeno. Želiš probuditi cijeli sjeverni pol? Dobra ideja. Jedno dijete je zaboravljeno! Arture, pa koga je briga za jedno dijete? Mislit će da je to jedino dijete na cijelom svijetu za koje Djed Mraz ne mari. Znaš, Arture, postoji način. O, I ti ideš, momče. ja, na tome, gore, a da oni vuku. Janko, Tanko, kako se ostali zovu, nikad se nisam mogao sjetiti. Bambi! Ne snalazi se sa životinjama. Ove godine zadnja osoba na koju je itko računao Gospodine, zašto je Artur vani? je jedina koja može spasiti praznik. Odmakni se! Nije bitno kako smo tamo stigli, ako će ona i dalje vjerovati. Artur Božić. Mislite li da je... Dobro. Svako dijete je bitno! Uskoro u kinima.